Lijep pozdrav dragi slušatelji u programu radio postaje ljubuški slušate radio lampicu gošća radio lampice je hagio asistentica gospođa marija jurković marija dobro nam došli hvala lijepo lijepi pozdrav vama ovdje u studiju kao i svim vašim slušateljima marija govorimo o unutarnjem buđenju govorimo o stvarima koje smo nekako zatomili unama koje smo sakrili a koje želimo probuditi osobito ovim danima adventa. Kako probuditi advent u svom srcu? U ovom užurbanom, marketinškom i hladnom vremenu kada smo opterećeni kako vijestima, tako i pritisima da budemo u svemu najbolji, najljepši, kad se bavimo svime i svačim, a najmanje sobom. Ja se zahvaljujem za ovaj lijepi uvod najprije. Zbilja ste dotakli najbitniju točku ljudskog življenja, a to je pitanje smisla, pitanje osmišljavanja uh, života, pa samim tim i svega onoga što se tijekom života čovjek uh, susreće, što doživljava, za čim čezne, što planira, što želi i tako dalje. Dakle, jedna okvirna tema će biti buđenje adventa, ali zapravo na kraju krajeva advent znači iščekivanje, čekanje, a koga ili što mi čekamo? Ovo je jedan period za nas kršćane, mi točno znamo da od kad do kad traje advent i da je cilj nekako se pripremiti za ona jedan od najvećih blagdana kršćanstva, a to je rođenje Isusa. Međutim, taj pojem adventa, taj pojem iščekivanja, očekivanja, nadanja, pripreme je opće ljudska potreba. Tako da bi ja ovaj moj govor mogla slobodno uh, uputiti svakom dobrohotnom čovjeku jer svaki čovjek traži nekakav smjer svoga života jer svaki čovjek želi imati cilj i smisao svoga života od toga nitko nije pošteđen ja evo imam ili privilegij ili muku ne znam šta da kažem da često se susrećem s ljudima koji su upali u taj tunel u taj mrak u besmisao u beznađe u očaj a zapravo je fascinantno da većina tih ljudi prema van jako dobro funkcionira. Mene ne dolaze ljudi koji primaju socijalnu pomoć. Mene dolaze osobe koje rade, koje imaju primanja, koja su udata, oženjena, koje imaju djecu na fakultetu i sl. Dakle, imaju svoj dom, svoju kuću. Ja ne znam da mi je itko došao pješice. Svi su došli sa autom. Dakle, ta jedan vanjski standard, je relativno ok, relativno solidan. Međutim, čim sjednu, čim se počne razgovarati, dođe do jednog grča na licu i osoba progovara onome što ona zapravo u stvari živi. A to je najčešće jedna praznina. Jedan osjećaj besmisla, jedan osjećaj izgubljenog vremena. Posebno su mi interesantne žene, tamo 40. 50. godina, koje su s radošću ušle i u brak i s radošću su rađale svojoj djeci i odgajale. Ali negdje kada se već djeca podignu, kada već se osamostaljuju, odjednom shvate da zapravo sve ono što je ona ulagala i svoje vrijeme i energiju, kao da nema roda, nema ploda, nema povratne ovaj, nekakve zahvalnosti, da tako kažem. One to ne očekuju na način da, da neko njima to istom mjerom vraća isti tren, daleko od toga, nego imaju osjećaj da su promašile, da su se malo previše udaljile od onoga centralnog uh, smisla života, a to je da je svaki čovjek, ali baš svaki čovjek kao osoba, naglašavam kao osoba, originalna i posebna. I svatko od nas ima svoj put da ostvari smisao svoga života nema univerzalnog recepta. To je nešto što današnji suvremeni čovjek želi, stalno želi nekakve upute, nekakve e, okvire, nekakve ideale, nekakve primjere, idole, a zapravo se ponašaju kao ono pa to sam samo ja, a ono pravo ja je duboko negdje zakopano, nerazvijeno. Fascinantno je da često susrećemo osobe zreli godina, zreli godina, a zapravo su čim malo negdje otvorimo dušu, krene jedan topliji, otvoreniji razgovor, zapravo se pokaže da su to često, nije uvijek, ali često, zaleđene djevojčice i dječaci. Ja ih tako zovem. Zašto? Zato što u onoj formativnoj dobi, negdje od 10. 12. do 16. 17. 18. godine, kada su oni tražili svoj identitet, kada su tražili svoj izričaj i, i talente svoje i sposobnosti, Društvo, škola, obitelj, mediji su naturali, nudili, zabranjivali, naređivali neke forme mimo toga što je ta osoba htjela, željela ili mogla. I kako koji se snaša u tome? Uglavnom, kada su ušli u zrele dob, kada je trebalo zaživjeti onako puninu života, zapravo vide da nemaju znašta nasloniti svoj dan. Nemaju se na šta oni nasloniti. Pogubili su prijatelje, pogubili su osobe od povjerenja, pogubili su sebe. I mnoge osobe dođu u takve krize da zbilja ako je nesretnu neku osobu, neki način, neku prijateljsku riječ, neki put koji će ih smiriti, usmjeriti, učvrstiti onim pozitivnim usmjerenjima u životu da se raspadaju, da idu u razne neugodne obrase ponašane, da tako neprimjerene tipa ovisnosti ove ili one vrste. Zar nije neobično, zar nije neprimjereno da nas sve češća pojava, recimo evo ja ću jedan primjer što mene negdje dolazi do mene, da recimo mlade mame, recimo sad ona ima nekakvi 30 godina, da ona se sad dogovori, znači udata ima možda dvoje djece, da se ona uredi lijepo i sa prijateljicama, ima potrebu otići u noćni klub. U 12 sati, na ponoć. Neprimjereno je. Uz dužno poštovanje nije ne želje da ona malo prodiše, da se ona ispuše, kako kaže. Jel? Da joj to fali. Ali to je neprimjereno. Ja ne osuđujem, ali pozivam o, takve osobe. Pozivam uopće ljude koji ne znaju i ne trude se i ne znaju i ne, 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 ne raspituju se gdje da nađu izvor gdje da nađu pravu uputu kako živjeti smireno kako živjeti kvalitetno kako živjeti mir jer toliko je nemira toliko je nereda toliko je e, suzbijenih potisnutih pravih emocija toliko često doživljavamo nažalost danas pa i ovim našim blagdanskim danima ponašanje koje nije dostojno koje je, se formira i forsira se samo to nekakvo vanjsko blještavilo. Vanština, neka je ona blistava, neka se ona sjaji, neka ona treperi, neka ona privlači pogled. I šta, naš pogled ide sa jednog svjetla na drugo svjetlo. I na kraju se oko zamori, onda se i duša zamori, onda se cijeli čovjek zamori, jer od tog blještavila glava zaboli, a srce otupi. A kada sretneš osobu, koja nije tako nešto specijalno uređena, niti nema na njoj ni manikure, ni pedikure, nema nekakvog gela na kosi kod muškaraca, nema top frizure, nema dobro potkresane brade, nego jedno toplo otvoreno lice, jedna normalna, smirena osoba s kojom možeš popričati i o najbanalnijim stvarima. Kako je to olakšanje? Kako je lijepo i ugodno biti u društvu osobe koja ne ogovara, koja ne priča tuđe brige i tuđe probleme, koja može dati neki bolji osvrt na ono što nas okružuje. Evo, prije ovog snimanja ove emisije mi smo malo sjedili u onoj tamo njihovoj e, na radio Ljubuškom jednoj prostoriji, pa smo malo razgovarali o gradu, o Ljubuškom i kako. Ja nisam ovaj, dugo bila ovdje, izbivala sam. I ja sad mogu mirno reći da kvaliteta i života i okruženja i ambijent ovoga grada ljubiškoga je porasla. To je ono što ja vidim. Možda nekog ovdje živi, on je se navikao, te, te promjene su išle postupno, pa možda i ne primjećuje. Međutim, mi koji nismo dugo tu bivali i koji ne dolazimo često, mi primjećujemo te iskorake. Da su ulice uređenije, da je puno više zelenila, da se o svemu vodi briga, da se planira lijepo se razvija gradu više smjerova. Dakle, netko vodi brigu kako da se čovjek osjeća ugodnije, normalnije, prirodnije. A kako je to tek potrebno da se mi tako zamislimo nad svojim životom i da pogledamo što to nije dobro, što to nije planirano prema dobrom cilju u našemu životu. Da li u mome životu ima područja koje sam ja zapustila, gdje je izrasla trava, gdje je šipak se raširio, gdje je drača? Koliko takvih neuređenih odnosa ima u mome životu. Advent je upravo vrijeme od takvog promišljanja. Koliko god bilo lijepo vanjsko uređenje svih ovih trgova, ulica, izloga i sl. Zapravo kada je se to prerano, prerano, doista to prerano, stavi, mi se na to navik nema. I nakon 15 dana to nama ništa ne znači. Izgubila se ona čar. Izgubila se ona ljepota iščekivanja i očekivanja. Jer kada nešto dugo gledaš, kada je nešto toliko prisutno u tvojoj okolini, ti postaješ prema tome ravnodušan. Tako da taj trend koji je negdje sa zapada došao u naše krajeve, ne čini ništa dobro da pače. Mi gubimo onaj svoj identitet, gubimo onu ljepotu, onaj šarm, ono blago iščekivanje. Jednako tako, ako ja ne zađem e, u te mračnije i neuređene prostore sebe i svoje osobnosti, svojih odnosa, kada dođe vrijeme da ja u miru idem čestitati, da li Božić, da li Novu godinu, da li ne, nešto drugo, nekome rođendan, imendan, s koliko slobode, s koliko mira, s koliko čistoće, s koliko radosti ja to činim. Ili je to samo onako izvenski, red je, pristojno je čovjek ne živi od pristojnosti čovjek živi od ljubavi i ovo vrijeme je zapravo poziv da otvorimo svoje srce da otvorimo svoj um svoju pamet baš tim stvarnostima ljubavi nadi i vjeri jer ako te tri stvarnosti ne nađu mjesta u našim bićima u našim osobama bit će to sve predstava ima koliko dobri glumci bili? Ta predstava traje sate dva, ispuste se zastori i publika odlazi kući. Da li si ti glumac u životu ili si živi akter? Da li si ti uzeo ulogu oca, sina, brata, prijatelja, radnika, djelatnika ili majke, sestre, prijateljice, ulogu i obnašaš sremno na vrijeme tu ulogu za publiku. Imaš li ti hrabrosti potražiti svoju originalnost, poštovani slušatelju? Imaš ti hrabrosti upitati sebe, a zapravo živim li ja onaj svoju bit, onu svoju istinu, ono svoje poslanje, jer sam se utopila u rijeku bezimenih, bezličnih osobnosti, koje nose trendovi ovoga vremena, trendovi oblačenja, trendovi izlazaka, trendovi zabave, trendovi zarade. Da li imam ja hrabrosti stati i razmisliti? Pa kuda ide moj život? Koje su bitne stvari u mome životu? Šta sam ja zapravo svojoj djeci, svome sinu, svojoj kćeri prenila kao bitno u životu? Je li doista najbitnije da je petica u dnevniku? Je li to najbitnije? Ili da tvoje dijete bude radosno, da bude prijatelj, da bude sposoban podnijeti poraz da zna podijeliti s drugima i svoje radosti i svoje žalosti, da se zna nositi sa izazovima. Da li mi one uopće, one temeljne zakonitosti života, one temeljne moralno-etičke zasade prenosimo na ovu generaciju mladih? Toliko puta doživim kada negdje zastanem, ne da ja opomene, onako malo pogledam i propitam neku osobu koja neprimjereno se izražava tipa prostakluka, a zašto tako? Onako me pogleda čudno i ono, otkud tebi pravo da me to pitaš. A ja kažem, otkud tebi pravo da mi zagađuješ zrak svojom psovkom. Ti prljaš. Svaki prostakluk, svaka psovka, svaka ružna riječ, svaka glasna svađa, svaka pokazana mržnja, neprijateljstvo, zagađuje. Jeste vi toga svjesni, poštovani slušatelji? da sve ono što ti misliš, govoriš i činiš loše, zapravo se obija tebi o glavu. Nema takvoga dijela koje nema posljedicu. Direktno ti i tvoje potomstvo. Pa zar želiš za sebe ostaviti takav trag, takvu baštinu? Pozivam te, doista te pozivam, da ovo vrijeme sada, evo ovaj 12. mjesec, prosinac mjesec, ne mi kršćani slavit ćemo Božić, većina ljudi, hvala Bogu, će se nekako prepremiti prave bilancu godine tamo krajem prosinca. Očekujem i uvijek, nadamo se nečem boljem u novoj godini koja je pred nama. Ali imaš li ti hrabrosti napraviti bilancu? Kakva je bila ova tvoja godina? U šta si ti ulago svoje vrijeme, svoje darove, svoje talente? Jesi ti bio osoba ili bila osoba na koju se drugi ljudi mogli osloniti? Imati povjerenja u Is ti bila osoba koja je vidjela potrebu druge osobe i pritrčala pomogla na bilo koji način. Imaš li ti oko za drugoga ono dobrohotno čisto? Ili tvoje oko gleda samo manu? Da li je tvoj govor čist ili je prepun ogovaranja zavisti, ljubomore a to govori o tvome srcu? Srce je u pitanju poštovani slušatelju. Srce. Iz srca izlaze sve namisle, i one dobre i one loše. A ima netko ko može vidjeti tvoje srce. Ima osoba, ima ljudi, ima onoga višnjega, iznad svakog čovjeka, koji je apsolutna ljubav, apsolutna istina, apsolutna dobrota. Da li se sjetiš kod njega navratiti, onako iskreno i zamoliti, pa umorna sam od ovih mojih bespuća u životu. Umorna sam od ovih zala u meni i oko mene. Želim stati. Želim se promijeniti. Želim bolji život. Maš li ti hrabrosti, poštovani slušatelji, to napraviti? Zaželiti sebi bolji život. Ali te upiti i ti razgovori i te odluke donose se u tišini. To nije za javnost. To nije za razgovor. To nije za eter. Ja te pozivam u tišinu tvoje sobe i tvoga srca. Da malo zastaneš i vidiš. Može li se drugačije? Želiš li drugačije? Želiš li podući crtu i okrenuti list i započeti nešto novo, bolje? Želiš li ti sebi sreću i mir? Pazi, iz iskustva ovo govorim. Većina ljudi, pa i ja sama, dok god tako ne postavim stvari na pravi način pred sebe, Svu svoju nesreću, sve svoje nezadovoljstvo, sve ono što me tišti, što me mori, što me zamara, što me frustrira, što me ljuti i tako dalje, za sve okrivljujem drugoga. Taj drugi je kriv. A nije tako. Jer toliko puta smo to čuli i doživjeli. Jedino koga i što mogu mijenjati sam samo ja. Nijedan čovjek nije uspio promijeniti drugog čovjeka. Ali jeste činjenica i zakonitost ako se ja mijenjam, a doista pravu promjenu uđem svoga ponašanja, svojih stavova, svojih čina, dijela, misli, riječi, neminovno se događa promjena u mojoj okolini. Ali trebam ja započeti, a ne očekivati da drugi počnu. Pa evo, poštovani slušatelji, polako privodim kraju ova kratka naša razmišljanja u ovoj lampici sa jednim tekstom kojim želim završiti, da nekako na malo poetičniji način, da tako kažem, iz jednoga bogatog fundusa ostavštine moga meni najdražeg autora, profesora Ivančića, jedan kratki tekst, jedan bisar, koji ovako kaže Često se izmakne rame i srce na koje smo se oslonili, ali uvijek možemo naći ruku na kojoj možemo stajati, dlan koji nam se nudi pružen iz ljubavi, rame koje nam se činilo tako strano a postalo nam je blisko i sigurno postoje zime za koje se treba dobro spremiti i koje treba izdržati ali postoje i proljeća i ljeta i jeseni u kojima uživamo dođu teški tmurni oblačni i magloviti dani ali nakon njih zasija sunce noću se pojavi mjesec i vedro nebo. Opet nam neki cvjetak namigne, ptice se gnijezde oko nas i osjetimo da je život lijep. Evo, sa ovom nadom i željom da polako doista dođe jedno svjetlo na život, ja vam želim puno ljepši ovaj sljedeći tjedan koji je pred nama.